Kako bismo dobili ovakav krak stubišta prikazan na presjeku desno, u postavkama stubišta nije dovoljno upisati razliku u visini između 143 cm i 288,5 cm i tu razliku podijeliti s brojem visina, koji je u našem slučaju 8. Software računa da će nam posljednja stuba u stvari biti ploča, te će oduzeti jednu visinu stube i smanjiti ukupnu visinu stubišta. Ono što je potrebno napraviti je dodati jedan korak više i visinu kraka povećati za još jednu visinu stube, Bez obzira što je sad broj koraka 9, opis prikazuje točan broj. Visinu smo postavili na 18,2 cm, a širinu gazišta na 26 cm. Na kraju je potrebno još odabrati vezu s pločom ili podestom i urediti dodatno parametre. Hvala vam na pažnji i ugodan rad u